čiji će vaš prijedlog, jeste li za prekrajanje granica tih izbornih jedinica ili možda za mijenjanje broja zastupnika u određenom? Dakle, ovako je situacija. Ono što za sada postoje kao prijedlozi u javnosti, možemo reći da mi stojimo puno više na toj poziciji da svaka izborna jedinica ne mora birati jednak broj zastupnika, jer sve drugo vodi u prekrajanje jedinica na način da se administrativno-teritorijalne jedinice razbijaju. Prijedlog koji ste danas mogli vidjeti u Jutarnjem listu, primjerice koji dolazi sa instituta Ivo Pilar, mogu vam odmah na prvi pogled reći da je isti gerrymandering kao što je bio rađen za HDZ 90-ih, radi se i sada. Dakle, radi se ponovno na razbijanju primjerice teritorijalne jedinice grada Zagreba, koji ujedno naravno imaju funkciju županije. Radi se o pripajanju primjerice Bjelovarsko-Bilogorske i Koprivničko-Križevačke županije, koje ni po čemu zapravo ne spadaju teritorijalno sa slavonskim jedinicama, i na taj način vi zapravo dobivate na kraju rezultat koji pogoduje ponovno HDZ-u, a takav izborni zakon koji je njima izravno pogodovao imamo i sada, odnosno imamo ga protekli 30 godina. Naš prijedlog je išao u smjeru koji su radili stručnjaci za GONG, a to je da Hrvatska ima nekih 5 do 6 izbornih jedinica, da se u njih klasteriraju županije i da, s obzirom na broj stanovnika, biraju proporcionalni broj zastupnika. Dakle, nije moguće naravno skrojiti izborne jedinice na način da imate isti broj građana u njoj, a da to prati neku teritorijalnu logiku Republike Hrvatske. Prema tome, svaka izborna jedinica, s obzirom na broj stanovnika, mora imati broj zastupnika koje bira, pri čemu ključna stvar je da svaki glas u bilo kojem dijelu Hrvatske mora vrijediti jednako. I to je ono što treba biti osnova izborne reforme. To onda znači ukidanje županije? Ne, to ne znači ukidanje. To ne znači ukidanje županije. To znači da izborna jedinica, pa tako imamo i sada. Imate primjerice treću izbornu jedinicu koju čine 3 županije, jel tako? Dakle, da se klasteriraju županije, primjerice sve slavonske jedinice u jednu, sve slavonske županije u jednu izbornu jedinicu, i da s obzirom na broj stanovnika, kako bi glas svugdje vrijedio isto, biraju naravno proporcionalni broj mandata u Sabor. I ne može se, dakle, koristiti argumente koji su čisto političke naravi, kao što je primjerice Anušić koristio, da ne može Slavonija izgubiti 3 zastupnika. Dakle, ne radi se da li je to Slavonija, Dalmacija, Zagreb, Istra, radi se o tome da glas mora vrijediti jednako u svim dijelovima zemlje. Ako negdje ima manje stanovnika, proporcionalno se bira manje zastupnika, ako ih negdje ima više, bira ih se više. I to je jednostavna činjenica. A zašto je Slavonija došla do toga, to je političko pitanje i politička odgovornost njegove stranke i niti jedne druge. Hvala.